Dobrodošli natrag u pametnu košaricu. Prošli put sam spomenula kako kvalitetu proizvoda možemo provjeriti na deklaraciji, tako da pogledamo sastav. No na njoj se krije još jedna bitna informacija – proizvođač. Na deklaraciji nekih privatnih brendova jasno piše tko je proizvođač, no čak i ako ne možete iz prve naći tu informaciju, to ne znači da je nema. Samo morate znati gdje tražiti. Dva su načina na koji proizvođač neke privatne robne marke može biti naveden. Ili je naznačen kroz jedinstveni kod koji se nalazi u ovom malom krugu na deklaraciji, ili je navedena adresa proizvodnog pogona. Provjerimo sad tko je proizvođač ovog mlijeka. Na deklaraciji piše kod IT 1930CE. Kad provjerimo koji je to proizvođač, saznajemo da je riječ o Parmalat SPA koji je Lactalis grupacije, kao i naš domaći Dukat. Pogledajmo sad ovu rižu koja je privatni brend jednog internacionalnog trgovačkog lanca. Ako pogledate na deklaraciju i potražite proizvođača, vidjet ćete da iza ove riže stoji brend koji zasigurno znate – Scotti. A jeste li znali da veliki internacionalni trgovački lanci često za svoje privatne brendove uzimaju lokalne proizvođače, koji su već omiljeni među njihovim kupcima? Što mislite? Tko je proizveo šunku za picu koja se skriva pod ovom privatnom robnom markom? Ako pogledamo deklaraciju, jasno vidimo da je šunka proizvedena u Hrvatskoj. Iako ne piše proizvođač, piše tvornica u kojoj je proizvedena, u Vrbovcu. Riječ je dakle o Pikovoj šunki u Drugom Ruhu. Možda ne prepoznajete ime ove majoneze, ali njenog proizvođača već znate i volite. Ovdje na deklaraciji napisana je adresa proizvodnog pogona, ulica Marina Čavića u Zagrebu. Riječ je o pogonu dobro nam poznate zvijezde. Isti trik možemo napraviti s kavom. Vidimo da se ova kava proizvodi u Sesvetama, a brzom pretragom adrese na internetu vidimo da je riječ o Ana Marija tvornici kave, koju poznajemo s polica.